Dobrodošli na prezentaciju projekta Vlade Republike Hrvatske pod radnim nazivom Pogled naprijed. U našoj viziji budućnosti nema mjesta za fantomsku kulturu. Mi smo ovom kulturnom spomeniku odlučili da nov život fizika funkcionalno. Naravno, ove svi objekti će se rušiti kao i ovdje, jer ćemo poštovati zlatno pravilo građevine, a to je... Bolje na novo nego ponovo. Tako je. Imamo vremena i evo! Zašto? Napravio sam ovdje 28 predstava. Dvije ambicije koje sam imao u životu. Jedno čekam da se ovo tu sve suši. Nema primirja sa ljudima kojima je red.